Požutjelo lišće koje je već počelo opadati uvodeći nas u zlatnu jesen 2016. kao da je najavilo zatvaranje još jedne kultne galerije nakon punih 36 zlatnih godina djelovanja u našoj metropoli Galerije Deči. Udaljena samo 100-tinjak metara od glavnog zagrebačkog trga Galerija Deči, najstarija je aktivna privatna galerija u Zagrebu smještena u Radićevoj ulici na broju 19. Još od 1980. godine, naslanjajući se na prethodno iskustvo koje je vlasnik Žarko Deči stjecao u galerijama na otoku Krku, galerijama Dekumanus i Toš, Galerija Deči se afirmirala kao poželjno mjesto izlaganja te popularno stjecište druženja i razmjene mišljenja i iskustava o umjetnosti. Iako je poseban naglasak ove galerije bio stavljen na autore hrvatske moderne, izlagani su i brojni umjetnici drugačijih stilova i usmjerenja. Tako je priređeno preko 60 izložaba, sve od Mujadžića i Varlaja, preko nekoliko izložaba Antuna Motike i ekspresionista u Hrvatskoj, pa do Generalića, Rabuzina, Price, Lipovca i drugih autora. I ove posljednje i veoma značajne izložbe našeg velikog klasika Jerolima Miše uz promociju njegove nove likovne monografije. Dobar večer svima, hvala kad ste došli, ima vas puno i ja sam sretan. Večeras je jedna zgodna izložba Jerolima Miše povodom izlaska monografije koja je jučer promovirana, prekrasna monografija Jerolima Miše, autorice Ane Šeparović, izdavača Ilije Ranića, Plejada itd. Ova izložba je posebna po nečemu. To je zadnja izložba u ovoj galeriji Deči, kaj se družimo. Galerija Deči se zatvara, prestaje radom 1.12. Nakon 36 godina rada došao oproštaj. Oproštaj priuštili smo Miša, prepuštam riječ prvonasljednici, moje kćeri Ani Deči, povjesničarki. Izvolite. Gospođa Ana, večeras otvaramo izložbu Jerolima Miše, koju prati također i monografija. Da, za ovu izložbu mi smo izabrali uglavnom djela iz 30. godina, kada je po našem mišljenju Miša slikarski najkvalitetniji, te nama najdraži. Mi smo se uvijek trudili izložiti probrana djela, pa smo i sada tako postupili. Uglavnom se radi o djelima, to jest radi se o djelima iz privatnih zbirki, jer mi se time i bavimo. A posebnu pažnju bi vam htjeli skrenuti na 4 remek djela. Portreti su tema koja je Jerolima Miša zakupljala od najranijeg stvaralaštva. Tako da na ovom portretu dječaka iz 1934. godine baš vidimo taj njegov naglasak na jakoj psihologizaciji lika, koje pod utjecajem Renoara Miša se bavio portretima, ali nije se toliko naslanjao na ljubkost lika, nego se upravo bavio nutrinom lika. Na ovom godinu dana ranijem portretu djevojčice iz 33. godine opet je vidljiva taj naglasak na nutrini lika, a ovaj portret u klasičnoj maniri njegovih 30. godina koloristički gradi plošno sa tom njegovom omiljenom ružičasto tirkiznom harmonijom boja i snažnim energijskim potezom. Druga tema koja se javlja kod Miša od 20. godina nadalje je tema pejzaža. Upravo na ovoj slici Lučica iz 30. godine vidimo dalmatinsku luku sa elementima pejzaža karakterističnima za 30. godine i arhitektonske dijelove koji su tipični u ranim 20. godinama, baš kako je navela autorica knjiga Ana Šeparović, i onda ova slika izvrstan spoj njegovih 20. i 30. godina. Na ovoj slici Podne na otoku odlično nam prikazuje baš tu atmosferu otoka, taj tu vrelinu i žar jednog dalmatinskog podneva
odlično kombinirajući tu mekoću žutog raslinja i čvrstoću arhitektonskih rubova u toj pomalo sezonističkoj maniri. Izložba u reprezentativnom malom izboru galerista Dečija je jedan prinos koji se dogodio uz trenutno izlaženje monografije koju je napisala Ana Šeparović. To je prva monografija o Miševu, ona popunjava jednu veliku prazninu u našoj povijesti umjetnosti i to djelo je sada po prvi puta doista cjelovito obrađeno i njegovo, dakle, i likovno i pisano djelo, i s ovime imamo doista jednu novu interpretaciju dijela koje je zaista neizbježno u našoj povijesti umjetnosti. Gospođo Šeparović, jer Oli Miše bio je miljenik publike, a i likovna kritika ga je iznimno cijenila. Zašto je on toliko značajan za našu modernu? Dakle, jer Oli Miše je velikan hrvatske umjetnosti prve polovine 20. stoljeća, naš veliki modernist, koji je u vrijeme života zapravo bio izrazito, to ste dobro rekli, izrazito cijenjen i kao slikar i kao likovni kritičar i kao profesor na likovnoj akademiji, član JAZU-a tadašnjeg, dakle dio kulturnog establishmenta. No, međutim, povijest umjetnosti ga nije, ja bih rekla, na vrijeme valorizirala, nije dobio monografiju, nije dobio cjelovitu obradu, iz razloga što on zapravo nikad nije bio predvodnik likovnih trendova, nikad nije zapravo čak niti pravovremeno taj nekakav slijed koji je tadašnja povijest umjetnosti smatrala kao glavnu komponentu likovne valorizacije, nije dakle pravovremeno slijedio te trendove i novitete u umjetnosti. Ali kad se promijenila likovna paradigma, on je zapravo dobio, evo sad ovom monografijom, mojom knjigom, ja mislim, zasluženo mjesto u našoj likovnoj umjetnosti i povijesti umjetnosti. Monografija je Rolima Miše, veliki je potvat. Koliko je to bilo vama zadovoljstvo raditi, ali isto tako koji je to bio i izazov? Pa dobro ste rekli, bio je s jedne strane veliko zadovoljstvo, a s jedne strane i veliki izazov, jer je trebalo obuhvatiti zapravo njegov opus kroz 6 desetljeća. Ugraditi ga u svako razdoblje u kojem je djelovao, znači samim tim kontekstualizirati ga i razumjeti unutar vremena i svih silnica društveno-političkih koje su zapravo i oblikovale njegovo djelo. Također, bavio se dakle različitim područjima, nije samo slikao ulju, ima puno crteža, on ima akvarele, grafičkim dizajnom se bavio, čak jedno vrijeme pisao i književna djela, a iskazao se naravno i kao izrazito važan likovni kritičar. I zapravo moja ideja je bila promatrati njegovo, kako i sam naslov knjige kaže, promatrati njegovo djelo između slike i riječi, dakle kako se cijelog života paralelno izražavao slikom i riječju, dakle nastojala sam pronaći te sve moguće analogije preplitanja i prožimanja, dakle njegove slike i njegove riječi. Gospodine Raniću, pred nama je monografija Jerolima Miše, riječ urednika. Pa moram reći da smo sa zadovoljstvom prihvatili objavljivanje knjige Ane Šeparović o velikom slikaru Jerolimu Miši, zato što smo uočili da je se radi o izvanrednom radu, o izvanrednom tekstu. Prikazan je Mišin život, Mišin slikarski opus, i ono što je najinteresantnije da je knjiga objavljena interdisciplinarno, odnosno pisana interdisciplinarno, dakle iz različitih rakursa, da ona obuhvaća različita razdoblja njegovog života. I ono što će biti interesantno u svom slučaju brojnoj publici, s obzirom da je autorica koristila osobna pisma njegovoj supruzi Anki, ona ima i te osobne crte, osobne dimenzije, to će u svom slučaju naići na interes čitatelja. Radi se
o jednoj znanstvenoj monografiji, međutim to naravno nije roman, ali mi vjerujemo da će se čitati kao roman, jer je interesantno iz više aspekata. Vidi se jedan napor povjesničara umjetnosti da uđe u psihu autora. To je vrlo teško raditi, to je jedan zahtjevan posao, to izgleda zapravo lagano, ali umjetnici su, ako vam nije poznato, dosta teške osobe, pogotovo za svoju okolinu, za svoje bližnje, najčešće su takvi, i ulaziti u njihove psihe je, čak i kada je to posumno, zapravo jedan težak posao. Ana je to vrhunski radila. Druga stvar koju povjesničari umjetnosti rade, a to je da bi vam približili dijelom jednog slikara, a to je zapravo razotkrivanje svih emotivnih stanja koja stoje iza tih slika. To je također jedan težak posao i Ana je tu isto tako vrhunski odradila svoj posao. Dapače, nekad se zapravo događa da kada tako uranjamo u dijela nekih slikara, možda i više otkrijemo nekih nijansi emotivnih stanja i bolje možemo izraziti to nego što u privatnom životu svojima bližnjima nekad kažemo. Tako da je to isto tako jedan veliki kompliment Ani i njezine knjizi, koja je stvarno drugačija nego što je bila kada sam ja čitao doktorat i kad smo zajedno radili na tome. Mentorska uloga, tako da je to sigurno. Tu jedna doista dodana vrijednost. Drugi dio priče je, dakle, Žarko Deći i Miše. Uvijek, dakle, kad god smo surađivali ili kad god je sa bilo kim drugim surađivao, to je uvijek bio jedan lijepi reprezentativni izbor dijela. Dakle, nešto što doista ima likovne kvalitete i koje na dostojan način predstavlja autora. To je bilo, dakle, evo, mi smo dva puta surađivali u slučaju Varlaja i u slučaju Mujadžića nedavno, pred godinu dana, jel? Tako da, a bilo je to niz drugih suradnji i doista je uvijek lijepo ovako bilo intimno družice. Žao nam je što završava ta jedna faza, ali vjerujem da će biti, da će smisliti neki program u kojem ćemo nastaviti nekakva druženja, da će tu biti nekakvi sadržaja gdje možda će se nastaviti nešto slično na jedan drugi način. Sigurno će neka ideja tu biti. Iskoristila bih ovu priliku da se zahvalim gospodinu Žarku Dečiju, što mi je svih ovih, zapravo unatrag nekoliko godina, pomagao tragajući za Mišinim slikama iz privatnih zbirki, zapravo da upotpunim tu, da knjiga ne bi bila definitivno cjelovita bez tih slika iz privatnih zbirki, i također što je, evo, za ovu priliku promocije moje knjige organizirao ovu prekrasnu izložbu sa veličanstvenim dijelima iz privatnih zbirki. Teško je i reći da jedan od povoda zbog kojih se ovo snima, zatvaranje zapravo galerije Deći poslije 36 godina njezinog postojanja, a postojala je na razne načine. Postojala je kroz izložbe, postojala je kroz publikacije, postojala je kao sastajalište dragih i vrijednih ljudi, i sada se na tom oproštaju, kada Žarko, vjerujem, traži neke nove interese, neke nova zanimanja, pa možda i neke nove aktivnosti, opraštamo se i s izložbom jednog od značajnih, sjajnih hrvatskih slikara između dva rata, prije svega Jerolima Miše. Miše je samo jedan u nizu izvanrednih slikara koje smo ovdje mogli kroz godine i godine susresti, ali opraštaj s njim je zgodan utoliko što se, evo, pojavila i monografija. Dugo je nije bilo. Mrtvi slabo znaju brinuti o sebi, pa im knjige sporo izlaze, živima nešto brže, ali eto, tu smo gdje smo. I ovo je prilika da se vidi barem nekoliko izvanrednih dijela Jerolima Miše, koji u našoj svijesti ostaje prije svega kao prvorazredan portretist i sjajan, vedutni, da tako kažem, pejzažist. I ovdje je vidjeti nekoliko od njegovih ponajboljih dijela. Žarko je uvijek uspijevao u malom prostoru kroz nekoliko slika predočiti onoga koji izlaže, onoga koji gostuje
i koji privlači našu pozornost. Zanimljivo je, ipak u vremenu kad se vrijednosti jako brzo smjenjuju ili čak nestaju, jako je zanimljivo vidjeti da se i neki naši bivši, kako obično kažemo, mrtvi klasici već modernog razdoblja pojavljuju i kao mete nekih novih, novoprobuđenih interesa. Mišo je živ slikar u najboljem dijelu svoga opusa, u onome što je najvrijednije, prije svega kao kolorist, kao mediteranski kolorist i kao slikar nekog, ja bih rekao, povratka tradiciji u krajem 20. godina, kad hrvatsko slikarstvo baš i kroz njegov opus doživljava svoje zlatne trenutke. A zlatno doba hrvatskog međuratnog slikarstva i galerije Deči ljubiteljima lijepih umjetnosti posebno je ostalo u sjećanju kroz legendarnu izložbu Hrvatsko moderno slikarstvo od 1880. do 1945. u privatnim zbirkama, koju je Žarko Deči organizirao u Klovićevim dvorima s pratećom monografijom autora Igora Zidića. Konsenzus društveni je lako uspostaviti oko dijela romanike, renesanse, baroka i tako dalje. Ovdje je privatna inicijativa, privatno vlasništvo puno izraženije nego u prošlosnim vremenima. Da se tu uspostavi pravi odnos, jedan od parametara za to je recimo i mogućnost priređivanja ovakvih izložbi. Ideal je onaj vlasnik koji je spreman dobra koja posjeduje podijeliti sa sredinom u kojoj živi. Puno priprema, razgovori s kolegama, razgovori s kolekcionarima, razgovori sa trgovcima. I polako kad se skupila građa, puno djela, puno fotografija, trebala je pomoć. Pomoć, obratio se sa gospodinu Igoru Zidiću, on se prihvatio ideje, on je prihvatio se da nam pomogne kod izbora slika, napravio je prekrasan tekst, štamparski dio, fotografski dio, sve to skupa zadnjih 5-6 mjeseci krvavog posla. Ali nadam se da je postignut rezultat, prekrasna monografija, a uz monografiju i ova reprezentativna izložba. Ta izložba pokazala je i sve ono što je najbolje u hrvatskom kolekcionarstvu. Galerija Deči u proteklih 36 godina surađivala je s brojnim muzejima i galerijama, pomažući u popunjavanju njihovih fundusa, te sa mnogim kolekcionarima stvarajući i oplemenjujući njihove zbirke. Nakon 36 godina rada došao obraštaj. Htio bi se i svima zahvaliti. Svima vama koji ste dolazili, koji ste mi davali podršku, svi moji kolege, trgovci, galeristi, na čelu sam Mimije Brakočevića, hvala. Svim kolekcionarima, prijateljima, kupcima, na čelu sa pokojnim barbom Jozom Dujmićem, svim suradnicima, stručnjacima, slikarima, povjesničarima, na čelu sa Igorom Zidićem, svima hvala, a najviše hvala vama. Posljednjih 10 godina Žarku pomaže i kćer Ana Deči, povjesničarka umjetnosti, u vođenju ove obiteljske galerije koja je po mišljenju mnogih ljubitelja i kolekcionara klasičnih vrednota hrvatske umjetnosti bila svojevrsni centar za razgledavanje i nabavu kvalitetnih i posebno provjerenih slika. To kao da potvrđuje i ova izložba Jerolima Miše, nakon čijeg je otvorenja Žarko Deči u prekrasnoj zagrebačkoj večeri od svojih prijatelja, konkurenata i istinskih suradnika na poklon dobio zajedničku milenijsku fotografiju. Čini se, nije moglo bolje.